od noćas je novi zadarski gradonačelnik. Pobjedu je odnio već u prvom krugu. Šegrt je tako prestigao svog majstora Božidara Kalmetu koji je morao pobjedu tražiti u drugom krugu prije 4 godine. Prije 4 godine su bile drugačije okolnosti. Ono što je napravljeno u tih 4 godine se znatno poboljšao život u gradu Zadru i toga je puno napravljeno, tako da je meni samo olakšao put za ovako evo dobru veličastnu. Pljesak se čuo i u suprotnom taboru. Sabina Glasovac i njezina ekipa imaju 8 vijećnika u gradskom vijeću. To nas neće obeshrabriti, bit ćemo borbena oporba u gradskom vijeću. Želim iskoristiti priliku i čestitati gospodinu Branku Dukiću na izboru za zadarskog gradonačelnika. Razloga za slavlje ima i akcija mladih. Kombinacija s Mostom dala je 5 vijećnika. Izuzetno smo zadovoljni sa postignutim rezultatima. Ono što je nama bilo najvažnije, a to je da u gradskom vijeću imamo što više zastupnika, smo uspjeli, isto tako u županijskoj skupštini. Dakle, ono što ćemo moći jamčiti u iduće 4 godine je da će se sve odluke doista morati donositi u gradskom vijeću. Izbor za župana vrlo je tjesan. Razlika od 82 glasa u korist HDZ-a nije dovoljan za pobjedu. Naime, u Bilišanima postoje višak listića u glasačkim kutijama, pa se izbori ponavljaju. Radili smo jednu pozitivnu kampanju cijelo vrijeme. Napravili smo jedan vrlo ozbiljan program. Radili smo cijelo vrijeme u kampanji po tom programu. Ljudima smo objašnjavali što mi želimo, koje su naši pravci, u kojem pravcu želimo županija da ide. Pravac je izabran, a evo i stručne dijagnoze. Apatični. Postali smo apatični. Dakle, rezignirani smo na svijet koji nas okružuje i čini nam se da više ne možemo ništa mijenjati. I kad se nađemo u toj situaciji, trebaš kod psihijatra. Modes je u prošlom sazivu u gradsko vijeće ušao uz listu HDZ-a, no ovaj put ostaju bez ijednog predstavnika. HSLS je pokušao solirati, pa ni brojke nisu na njihovoj strani. Oko ponoći svi su se još nadali čudu. Mi se nadamo ulasku u gradsko vijeće. Ma kako je ni slučajno, sami smo išli, imali smo skromna financijska sredstva i mislim da će biti dobro sve. Izbori u Zadru mogu se usporediti s nogometom. Kažu da je to igra koja traje 90 minuta i uvijek pobjeđuju Njemci. A u Zadru svake 4 godine pobjedi HDZ. Na granici da prijeđe izborni prag, Enio Meštrović ušao je u anale sa najoriginalnijom kampanjom ikad. Mi u svemu ovome smo uložili samo emocije, puno našega slobodnog vremena i naše dobre volje da vam kažemo da je ovaj život samo vaš i niči drugi da ga živite na svoj način. Test građanske političke kulture polaže se za 4 godine, a kampanja Tvrde iskusnim počinje već danas.